Nedjelju 22. ožujka nećemo pamtiti po lijepome. Dubrovčani su po kućama. U samoizolaciji se nadaju da će ova nerealna situacija što prije doći svome kraju. Koronavirus se je zaustavio, ali dubrovačka zvona se čuju. Daju nadu, prekidaju tišinu i šalju pozitivu i mir svima. Kao da ova izvanredna situacija nije bila dovoljna da nas sve poremeti, naš glavni grad Zagreb jutros je pogodio i potres. Govore stari da smo preživjeli i gore. Samo stojite doma, čuvajte sebe i svoje i ovo jedno mora finiti. Ti u svoj ljepoti nosiš čar davnina vječnog rada, pusti da te tamo vodim stihovima serenada. Tebi ova vječna pjesma